Konstatujem da je općinsko vijeće sa 26 glasova usvojili informaciju o dodjeli stipendija učenicima i studentima u školskoj 2000. godine sa prijedlogom ovim koji je Adem dao vezano da se doda ovaj dodatak. 16. tačka dnevnog reda jesu kadrovska pitanja. Ima li neko? Izvolite, Mosorović. Znam da smo svi umorni, da je već u 11. i 12. sat, a molio bi da se konstatuje da u zapisnik uđe da su kolege na vijećnici iz SBB-a napustili sjednicu zadnjih 5 tački, da nisu bili tu, da znači ne prate više sjednicu. I toliko o njihovom odnosu prema vijeću, prema svi smo umorni, svi smo ovde. Znači, da se evidentira u zapisniku da su napustili sjednicu, da se 4 vijeća i svi koji su napustili sjednicu, da se evidentira, a kako ja vidim, 4 vijećnika iz SBB-a su napustila sjednicu. Što se tiče ovih kadrovski, 16. Tačka kadrovska pitanja, ja bih samo zamolio, izvolite, Ermine. Zahvaljujem predsjedavajući. Klub vijećnika stranke demokratske akcije pod tačkom kadrovska pitanja predlaže jedan zahtjev za preispitivanje rješenja o privremenom imenovanju člana upravnog odbora javne ustanove RTV Lukavac broj 0205/121/17/13.1.2017. Poštovani načelniče, smatramo da niste imali nikakvo pravo niti ovlaštenje da privremeno imenujete člana upravnog odbora javne ustanove RTV Lukavac rješenjem broj 0205/121/17/13.1.2017. Naime, postavlja se pitanje po kakvoj proceduri je uopće imenovan. Budući da nije bilo nikakve prethodne procedure i slično, napominjem da ne postoji pravni osnov za navedeno imenovanje člana upravnog odbora. Vi se u rješenju pozivate na član 4 zakona ministarskim vladinim i drugim imenovanjima Federacije Bosne i Hercegovine, službene novine FBH broj 12/03/34/03/65/13 povodom privremene nominacije imenovanja iste. Napominjemo da član 4 normira da se lice može privremeno imenovati na najduže 3 mjeseca, ali da to lice može imenovati isključivo osnivač. Koje lice je osnivač jasno normira član 1 zakona o izmjenama i dopunama zakona o ministarskim vladinim i drugim imenovanjima, a to je u ovom slučaju općinsko vijeće Lukavac. Činjenica da je osnivač općinsko vijeće jasno je normirana odlukom o osnivanju javne ustanove Radio Televizija Lukavac član 1 od 30.9.1999. godine. Ovlaštenje za privremene nominacije i imenovanja u ovom slučaju pripada isključivo općinskom vijeću Lukavac, a ne načelniku. Ovim rješenjem je na jasan i nedvosmislen način došlo do povrede zakona o ministarskim vladinim i drugim imenovanjima, zakona o izmjenama i dopunama zakona o ministarskim i drugim imenovanjima, zakona o ustanovama, odluke općinskog vijeća o osnivanju Radio Televizije Lukavac od strane općinskog načelnika. Shodno navedenom tražimo od općinskog načelnika da preispita doneseno rješenje broj 02/05/121/17 od 23.1.2017. godine. Zahvaljujem. Hvala i vama. Ste izlaganje kolege. Ima li još neko? Ovo je preispitivanje odluke. Izvolite, Ademe. Evo ja ću po prvi put kazati da sam iznenađen da predsjednik kluba vijećnika SDA poziva se na zakon, a šta je se desilo ako načelnik ne povuče to, šta ćete vi preuzeti, hoćete pokrenuti postupak, ništa, idete Incku i čekate. Pozivanje na član 4
Evo ja ću ga citirati, izmjene i dopune. Nominacije imenovanja na kraći period su nominacijama na najviše 3 mjeseca i ne mogu se ponoviti. A vi ste sad ponovili to i izabrali ste privremeni upravni odbor. I sad se vi pozivate na taj isti član kao vi ste tu. Ja ne mogu neke stvari zaista da shvatim, meni zaista nije jasno. Evo, preslušat ćemo ponovo na radio televiziji Lukavac i ovi građani, ja sad pozivam građane da građani dadnu svoj sud. Ali morate shvatiti, ovo vam sad govorim iskreno, neće vam oprostiti građani. Zaista vam neće oprostiti. Hvala vam. Ademo, Ermine, vi. Ne treba, Ermine, vi. Imaju građani mnogo pametnijeg posla nego ovo što mi pričamo. Jusufoviću, jeste našli papire? Aha. Poštovani kolega Mahovkiću, ovdje se ne radi o imenovanju na 3 mjeseca. Radi se o preuzetoj nadležnosti koja mu ne pripada gospodinu načelniku. Ovo je najdobronamjerniji zahtjev, pošto se pod lupom gledaju sve velike. Član 43 statuta općine kaže općinski načelnik je odgovoran za ustavnost i zakonitost akata koje donosi. Mi smo skrenuli pažnju dobronamjerno načelniku da se radi o tome. Zahvaljujem. Kolega Ivrekić. Može. Šta je ovo? Kratko pitanje, replika drugu iz Stranke demokratske akcije. Ermin, ko je imenovao prošli upravni odbor u radioteleviziji? Ja ću postaviti vječko pitanje, ali evo, pošto sada idemo, treba naravno. Ko je imenovao prošli upravni odbor, da li je imenovao načelnik i da li se tada klub vječnika SDA u tadašnjem sazivu ovako grčevito borio protiv? Hvala. Imate... Ermine, vi i replika i zaključio mi ovo što tiče ovo. Hoćemo konkretna vječnička pitanja. Završimo tu. Želim replicirati kolegi Ibrakiću. Ja ne znam koji imenovao prethodni upravni odbor. Ja ovdje nisam došao da se bavim prošlošću. Vama ostavljam amanet, vi mijenjajte prošlost. Ja sam ovdje zajedno sa svima vama, mislim, imenovan da mijenjamo budućnost, da ih krojimo po mjeri svih građana i ovdje danas najveći dio diskusije u ovoj sjednici je išao u tom smjeru i ja mislim da i ova odluka, s obzirom na sve do sadašnje odluke ovakvog karaktera, čisto doprinos svim nama, svim građanima općine Lukavac. Hvala. Kolega Ibrakić ima repliku. I završio je sa replikama. Evo, pošto gospodin ne zna, evo informacija, ja sam pitao samo, očekivao sam da on zna, evo, pošto ne zna, imenovanje je vršio Dževad Mujkić po statutu, po zakonu, i isto tako opustimo i ovog načelnika da radi po statutu, po zakonu. Mi nećemo pitati Dževada Mujkića da li je on radio po statutu, po zakonu, evo, drug Ade Mahukić je već pročitao tačke po zakonu je već predočio načelnik. Mislim da i vi se pozivate na statut koji ste upravo kršili i tamo ima stenogram i sve. I ja se nikada ne bih pozivao na nešto što sam prošli sjednice kršio i na kraju krajeva pozivati na budućnost. A ja ne znam šta je budućnost, 20 dana razlike. Nije budućnost. Budućnost je kada se u nekom periodu dužim nešto dešava pozitivno. To je to. Hvala. Vama. Ima li, ima Adem, vidite, da li se izjašao?
Ako je prethodni upravni odbor u radio televiziji Lukavac imenovao prethodni načelnik i to je bilo legalno, a kako to sad, kad imenuje sadašnji načelnik, to nije legalno? Samo malo. Samo da završim ja, pa ćemo onda oglasiti. Zamislite to. Evo, hajde, ja imam jedan prijedlog. Hajde da svi zajedno donesemo zaključak opštinskog vijeća, da pozovemo inspekcijske organe da utvrde to, da li je to u redu. I da pozovemo Federalno ministarstvo pravde da utvrdi da li su sve ove odluke koje smo uspjeli do sada u skladu sa zakonom. Kako god ljudi kao stručne osobe i nadležne osobe za to dadnu, ja mislim da ćemo mi onda imati upute da postupimo po tom. Pa znate, evo ja, evo pravobranioca, kad radi nešto i kad sudija radi nešto, pa mu nije jasno, nije sigurno da li je to u skladu sa Ustavom, kad nije sigurno da li je to u skladu sa tim, on znači zaustavi i kaže, jeste, daj da riješi prijetno pitanje, da usaglasi da li je to tačno. Ili ovdje mišljenje, recimo, Federalno ministarstvo pravde ili neko koji je nadležan u ovom slučaju. To su pravila. I zašto bježimo od tih pravila? Kakva god budu pravila, evo mi ćemo poštovati. Zato što smo se mi opredijelili da radimo u skladu sa Ustavom, u skladu sa zakonom, u skladu sa statutom i poslovnikom. Hvala vam. Jakube, vi... Mene ne čudi kolega Jusufović, što ne znam. Mislim, to me stvarno ne čude i to poštujem. Ali me čude kolega koji su bili u prošlom sazivu općinskog vijeća. Pa znate li vi koliko su puta klub vijećnika SDP-a odbio da raspravlja o izvještajima obdaništa, ne znam nija, televiziji ili toga, zato što je načelnik imenovao upravni odbor, a samim tim i direktora. I onda smo davali prijedlog, ako načelnik imenuje, onda neko ni analizira izvještaj, jer ne može analizirati onda općinsko vijeće. I molim kolege iz prethodnog saziva da se prisjete i potvrde Mehmede da je to tako bilo. Toliko. Jel mogu ja s mjesta da odgovorim? Hvala kolegi Jakubu, ali vjerujte meni, ja sam to smatrao najisporednijim stvarima o kojima se odlučuje, tako da svoj kapacitet na takvim stvarima ja apsolutno nisam trošio. Stvarno, ovo kažem najpoštenije. Najpoštenije. Ne znam tačno, jer se ja u tu problematiku nisam nikad upuštao. A šta, ja ne znam zašto je sad to problem, ako ovo je mogla biti inicijativa. Ovo je, evo ima načelnik, htio da kaže. Ja da znam, ja bih odgovorio, zaista. Ja se prvo želim zahvaliti kolegi Jusufoviću da smo dočekali takvu situaciju da vijećnici potežu preispitivanje odluke načelnika. U ovom vijeću je to novina i to tako treba raditi. Dakle, vi ste pravno uočili neki nedostatak, uputili ste ja ću preispitati odluku, donijeću i tako dalje. Ovdje se sad postavlja pitanja, hipotetski, dakle, ukoliko načelnik ne bude u pravu, šta je sa imenovanjima ovih upravnih odbora koje je vršio moj predsjednik, imamo li stav po tom pitanju, ne samo u pitanju radio televizije. Dakle, postavlja se pitanje legalnosti upravnih odbora i odluka koje su donosili. Dakle, to ovako samo da u paketu da imamo u vidu. Dakle, ja sam uzeo odluku, donio sa istim pravnim osnovom sa kojim su imenovani ostali članovi upravnog odbora. Dakle, to je bilo kako piše u ovom VD-u, tako piše u njim ostalim. Ali ja pozdravljam gdje god neko vidi kršenje zakona, propisa. Evo, ja sam prvi zato da se zakon poštuje u cijelosti, ali imam u vidu, sad kad ste rekli ovdje da je čak ste pročitali da je dužnost načelnika da poštuje Ustav. Dužnost je vaša da poštujete Ustav. Dužnost svih nas je da poštujemo Ustav. Ali ne zakunemo se pa onda kako bilo. Dakle, hajde se dogovorimo da poštujemo Ustav.
Hajde se dogodimo da poštujemo zakone i gdje god se uoči, gdje se primijeti da je otklon od zakona, nije problem, nije sporno. Dakle, ovdje, ako problematiziramo ovog vršioca dužnosti, problematiziramo čitav upravni odbor, ali evo ja ću izjasniti, nije problem. Hvala. Ademe, vi imate još. Ko? Ja ću iznijeti sad svoje mišljenje. Ja mislim, ako je prijedotni načelnik imao pravo da imenuje upravne odbore u tim i tim ustanovama, i sadašnji načelnik treba da imenuje te i tamo upravne odbore u tim i tim ustanovama. Pa ćemo onda doći do rješenja. Onda vi pozovite se na ustavnost i zakonitost i uputite nadležnim institucijama, pa onda kad dobijemo odgovor, ispoštovat ćemo taj odgovor. Ako to bude Valentinicko Valentinic, ali vjerujte, ako to napiše visoki predstavnik Valentinicko, mi ćemo to sigurno ispoštovati. A u ovom slučaju vi niste ispoštovali. Vi ne možete i nemate pravo dovoditi u pitanje pa bio to dopis, pa bio to akt takvog autoriteta kao što je to visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. I budite sigurni, mi ćemo ga obavijestiti. Ja ću vam kazati jedno mišljenje, odnosno jedan stav koji iznio jedan zvaničnik premijer vlade prije jedno 5-6 godina u Tosu kantonu, pitaju ga hoćete li vi podnijeti ostavku pošto ste protiv vas podnesen krivični postupak. On izlazi i kaže ukoliko me osude ja ću podnijeti ostavku. On vrijeđa inteligenciju ljudi i zaglupljuje te ljude. Ako tebe ljudi osude, ti ćeš svakako podnijeti, moraš ići, nema nikakve ostavke. A i ovdje, kad visoki predstavnik donese naredbu, ne pita se vijeće više. Završena priča. Nema nikakvog glasanja da imate 31 glas. Zato morate znat pravila igre. A pravila igre zna se da ne možete ići jednosmjernom ulicom. Vi ste izgleda krenuli jednosmjernom ulicom. Ali to je bez povratka. Hvala. Ne bi trebalo koristiti ovu govornicu, znate, za koje kakve filozofije i držanje, predavanje odraslim ljudima, to se zove andragogija. A ti nisi andrago. Molim vas, pitam članove općinskog vijeća da se izjasnimo i ja bi strašno sretan bio da načelnik od preispitivanja ove odluke zaista ubijedi nas ovdje da je to sve regularno, ja ću mu prvi čestitati. Nuviću, vi ste još... Mi smo završili tu priču. Pitam, jesmo li zato da se preispita ova odluka kako to Ermin traži? Ko je zato? Ko je protiv? Devet protiv i uzdržani. Nema. Konstatujem da je vijeće donijelo odluku da se preispita odluka. Ja bih zamolio članove općinskog vijeća, imamo još samo jednu sitnicu, da ne bi prešli na ovu 17. tačku dnevnog reda, htio bih upozoriti na ovu 15. tačku dnevnog reda, čini mi se koju smo nekako preskočili, a to je usvajanje informacije o problemu. Mi, vezano za ovu deponiju, mi smo jutros na kolegiju usaglasili to i zato ja to nisam htio apostrofirati, a to je
prihvatili smo načelnikov obrazloženje da je formirao komisiju, da će ta komisija raditi temeljito, obzirom da smo tražili da ta informacija bude sveobuhvatna i načelnik će nastojati da do sljedeće sjednice obezbedi takvu informaciju, pa ako bude tu bilo neki problema, onda to nije za glavu da se taj razuman rok ispoštuje. Ko je za to da se ovako ova tačka 15. skine? Eto. Hvala lijepa, konstatujem da smo rešili. Imamo 17. još tačku dnevnog reda, a to je vijećnička pitanja inicijative. Prije toga, mi smo imali na inicijative dvojice kolega, čini mi se, to je Frljanović Ramis i gospodin Bečić, jel tako? Dobili su odgovore i mi o tom nemamo šta da se izjašnjamo, samo je naše, ja pitam kolege, da li su oni zadovoljni sa dobijenim odgovorima i ništa bi će. Dobro, hvala. Nadam se da je i Ramis zadovoljan s tim odgovorom. E sad idemo na 17. tačku dnevnog reda, vijećnička pitanja, inicijative, izvolite. Ajde, prvo kolega Brkić. Pitanje broj 1. Ko su posjednici i vlasnici nekretnina u industrijskoj zoni Lukavac u blizini Jumnizović kompleksa? Tražim da mi se dostavi istorijat svake pojedinačne parcele u kojem će stajati, način upisa pomenute parcele u katastarski operat općine Lukavac, da li je ista plaćena općini i kada, da li je plaćanje izvršeno u skladu sa izdatim rješenjem, način promjene vlasništva na istoj od momenta dodjele do danas, cijena nekretnine u trenutku dodjele, kao i šta ta cijena u sebi sadrži, da li samo cijenu zemljišta ili rentu, zatim cijenu koštanja rente u ovom području, da li su ispoštovani elementi rješenja vezani za gradnju, rokovi za gradnju objekata za koje je izdato rješenje o dodjeli u svrhu građenja, da li je i po jednom rješenju pokrenut postupak oduzimanja zemljišta ako se ono ne koristi u svrhu za koje je dodijeljeno. Koliko će se još čekati da se pokrene izgradnja industrijskih objekata na ovom području? Pitanje broj 2. Po kojoj cijeni koja firma je izgradila objekat spomen parka u blizini zgrade općine? Tražim da mi se dostavi kopija zapisnika odabiru najpovoljnijih ponuđača, koje je u ime investitora u ovom slučaju općine vršio nadzor nad pomenutim radovima, da li je bilo potpisivanje aneksa za dodatne radove, ako jeste po kojoj cijeni, odnosno koja je vrijednost aneksiranih radova i na što se odnose. Ko je izvršio tehnički prijem pomenutog objekta, da li su komisiji dostavljene atesti kvaliteta ugrađenih materijala, da li će općina, obzirom na iskazane sumnje građana o kvalitetu ugrađenih materijala, uzorke istih poslati analizu u neku od ovlaštenih laboratorija. Sulejman Brkić. Hvala. Nisam. Dalje, izvolite kolega Todorović ima. Pošto prvi put izlazim za govornicu, dobro večer svima, poštovani predsjedavajući, potpredsjednici, načelniče sa saradnicima i ostali gosti. Vijećničko pitanje. Na osnovu vijećničkog pitanja Ramiza Frljanovića vezano za primanje naknada načelnika Edina Delića, a na osnovu mnogobrojnih pitanja građana i uposlenika u javnim preduzećima i javnim ustanovama, tražim od stručne službe opštinskog vijeća Lukavac da izvrši uvid u šihtarice i provjeri navede vezano za vijećnike u prošlom i sadašnjem sazivu koji su poslanici istih da primaju naknade po dva osnova u dane održavanja sjednica opštinskog vijeća Lukavac. S poštovanjem. Sljedeći ima Stolička. Zahvaljujem.
vijećnička inicijativa vezana za izmjenu statuta općine. Mi dolje potpisani vijećnici s ciljem boljeg zastupanja mještana koji žive na područjima mjesnih zajednica podnosimo inicijativu za izmjenu statuta općine Lukovac u članu 79, a koji definiše izbor predstavnika mještana mjesnih zajednica u tijelima koji predstavljaju mjesnu zajednicu. Prijedlog: mijenja se član 79 statuta općine i glasi: Vijeće mjesne zajednice se konstituiše na sjednici Vijeća mjesne zajednice koju saziva predsjednik iz starog saziva Vijeća mjesne zajednice, a ukoliko je isti spriječen, najstariji kandidat za člana Vijeća mjesne zajednice iz prijedloga političkih subjekata. Vijeće mjesne zajednice bira predsjednika većinom glasova od ukupnog broja članova u Vijeću mjesne zajednice. Vijeće mjesne zajednice dostavlja zapisnik sa konstituirajuće sjednice službi za upravu koja donosi rješenje o sastavu Vijeća mjesne zajednice. Prijedlog kandidata za člana Vijeća mjesne zajednice podnosi Općinski odbor političkih subjekata koji su na lokalnim izborima osvojili mandate u Vijeću mjesne zajednice, uvažavajući izborne rezultate u mjesnoj zajednici u kojoj se vrši izbor člana Vijeća mjesne zajednice. Prilikom predlaganja i izbora članova Vijeća mjesne zajednice mora se voditi računa da svako mjesno područje ili više manjih naselja mora biti zastupljeno u Vijeću mjesne zajednice, kao i da sastav članova Vijeća odražava polnu zastupljenost u skladu sa članom 20. Zakona o ravnopravnosti spolova u Bosni i Hercegovini, približno nacionalnu i starosnu strukturu stanovništva mjesne zajednice. Broj mandata koji pripadaju svakom političkom subjektu utvrđuje se odlukom nadležne službe za upravu na način propisan članom 9.5 izbornog zakona BiH, s tim da u raspodjeli mandata mogu učestvovati politički subjekti koji su osvojili broj glasova veći ili jednak od izbornog praga definisanog izbornim zakonom Bosne i Hercegovine. Izračun se vrši na osnovu važećih glasova birača i političkih subjekata na nivou mjesne zajednice. Ova izmjena stupa na snagu danom donošenja. Mislimo da bi se u daleko realnijom omjeru ispoštovala volja mještana mjesnih zajednica nego što je slučaj izbora vijećnika po trenutnom članu statuta općine Lukovac, a sam statut bi se uskladio sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine. Lukovac 31.1.2017. 13 potpisanih vijećnika, ne znam da li ima potrebe da ih sve čitam. To ćemo mi dostaviti. Izvolite, evo i ova vijećnička. Sljedeći ko ima kolega Emir. U službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine od 1.10.2014. godine objavljen je zakon o izdvajanju i usmjerenju dijela prihoda preduzeća ostvarenih radom termoelektrana, a koji se primjenjuje od 1.1.2015. godine. Fabrike Šišeđan Soda Lukovac d.o. i Global Ispad Gikil d.o. Lukovac u svojim pogonima imaju i pogone termoelektrana, koji su detaljno opisane njihovim okolinskim dozvolama, a potvrđene licencama FERK-a. Na osnovu ovog zakona tražimo od opštinskog načelnika da preko nadležnih opštinskih službi u što kraćem roku pokrene postupak naplate sredstava od pomenutih fabrika. Također, tražim da se pokrene postupak utvrđivanja iznosa koji bi Elektroprivreda Bosne i Hercegovine uplaćivala u budžet opštine Lukovac za dio instalacija koje su u vlasništvu termoelektrane Tuzla, a nalaze se na području opštine Lukovac kako se ovim zakonom i nalaži. Sva potraživanja tražiti za prethodne godine od kako se i primjenjuje ovaj zakon, a to je za 2015. i 2016. godinu. U prilogu moje inicijative nalaze sve ove pobrojane i izvod zakona i njihove okolinske dozvole, pa da ne moram ih ja sad čitati šta je prilog tome svemu. A napomenuću samo da ukoliko se ovo odradi na način na koji bi trebali da opština potražuje ova primanja, od fabrika Šišeđan i Global Ispad na godišnjem nivou primanja u direktnu budžet bi bila u iznosu od oko 340.000 maraka. Pored toga imaju i ovo potraživanje od termoelektrane koja bi možda išla i do iznosa zajedno na godišnjem nivou do pola miliona maraka. Da budemo dosljedni, pošto imamo stenogram, ali nije napisano, to je jutros na početku rekao kolega Sakić.
Obzirom da se na sjednici opštinskog vijeća održanoj 31.1.2017. godine od strane predsjednika kluba Stranke demokracije traženo da se načelnik preispita odluka o imenovanju člana upravnog odbora RTV Lukavac od strane načelnika, tražimo da mi se dostavi odgovor ko je imenovao prijedlogni upravni odbor u navedenoj ustanovi s poštovanjem. Vijećnik Hasan Imović, izvolite. Pa. Ima li još neko? Sakić, izvoli Sakić. Radi se o inicijativi gospodina primarijusa doktora Zijada Mašća, vijećnika Liberalno-demokratske stranke, koji se pridružio i vijećnik stranke za Bosnu i Hercegovinu Miha Cakić, a vijećnička inicijativa odnosi se na alternativno grijanje grada Lukavca. Lukavac grad se sve do 2003. godine snabdijevao toplotnom energijom iz bivše fabrike sode Lukavac. Od 2004. godine grad se grije parom iz termoelektrane Tuzla. U proteklih 13 godina mreža centralnog grijanja se u vrlo maloj mjeri proširila na području grada Lukavca. Veliki broj zgrada, kako starih, tako i novogradnje, nije priključen na postojeću mrežu iz različitih razloga. Potrebno je obaviti pregovore sa vlasnicima Šišeđam kompanije po pitanju korištenja vodene pare iz njihove termoelektrane. Time bi se u slučaju dogovora postigli veliki efekt i omogućilo priključenje većeg broja stanova na sistem ovog alternativnog centralnog grijanja. Nadležna služba općine Lukavac bi trebala izraditi elaborat o alternativnom snabdijevanju toplotnom energijom. Nakon ovoga bi se zgrade u blizini Šišeđama mogle priključiti na ovaj sistem. Realizacijom ovog projekta bismo stvorili čak i konkurenciju po pitanju snabdijevanja toplotnom energijom, prije svega iz energane Šišeđam Lukavac. To je jedna inicijativa. Druga inicijativa je inicijativa vijećnika Stranke za Bosnu i Hercegovinu Mihada Sakića. Inicijativa je naslovljena kao poziv na demokratski dijalog. Na današnjoj sjednici općinskog vijeća Lukavac, vijećnik socijaldemokratske partije Ade Mahovkić je u okviru rasprave u prvoj tačci dnevnog reda izgovorio rečenicu: vi, SDA i Stranka za Bosnu i Hercegovinu, stalno napadate načelnika. Lično smatram da ovakva konstatacija za mene ne može biti prihvatljiva. Ne želim polemisati niti drugim vijećnicima oduzimati pravo da se slobodno izjašnjavaju na sjednicama općinskog vijeća Lukavac. Kada je u pitanju načelnik općine Lukavac, gospodin dr. Edin Delić, ovom prilikom želim istaknuti sljedeće. To je čestit, vrijedan i kompetentan načelnik općine Lukavac, koji apsolutno zaslužuje da u naredne 4 godine bude prvi čovjek izvršne vlasti općine Lukavac. Pozivam načelnika općine Lukavac, dr. Edina Delića, da organizuje zajednički sastanak sa vijećnicima stranaka, Stranka demokratske akcije, Stranka za Bosnu i Hercegovinu, Liberalno-demokratska stranka i vijećnicima kluba nacionalnih manjina. Tema sastanka bi bila dogovor oko spornih, po znacima navoda, pitanja u radu i funkcionisanju općinskog vijeća Lukavac. Uvjeren sam da se samo demokratskim dijalogom mogu riješiti većinski najvažnija pitanja od interesa za građane općine Lukavac. Hvala. Super. Ima li još neku inicijativu? Ako nema, zatvaram treću sjednicu općinskog vijeća i hvala svima.